Dakle, sazvali smo ovu tiskovnu zbog velikog problema koji javnost i građani, svi mi zapravo imamo sa plažama. Svi smo dakle čuli kako je nedavno izbila afera u novinama oko koncesije na plaži hotela Hilton, gdje je ministarstvo zauzelo stav da plaža mora biti otvorena. Hotel je zauzeo stav da ne mora i sad se čeka da ministar Butković pokrene nekakvu akciju. Nikakva akcija nije pokrenuta. Evo, sastali su se pred 2 tjedna u Opatiji svi skupa, bili su i premijer i ministar zajedno sa direktorom hotela, nisam čuo da su mu naložili da otvori pristup. Istu stvar imamo u Opatiji sve ove godine. Dakle, evo konkretno, plaža hotela Royal. Otvorena koncesija, dostupna svima, a zapravo nije. O čemu je riječ? Ovi portuni koji ovdje oko nas se nalaze, koji su danas otvoreni, eto, igrom slučaja, su praktički svaki dan zaključani. Dakle, javnost nema otvoren i jasan pristup plaži. Bez obzira što, naravno, hotel i županija stalno govore da imaju. Mi imamo, ja sam inače županijski vijećnik, ovdje imamo skupštinu. Krajem 7. mjeseca. Probamo portun, zaključan. Proba kolega iz SDP-a doći, isto proba portun, zaključan. Kažemo pročelnici Milošević, tu su portuni zaključani, ona ne čuje. Dakle, ona ne želi primijetiti da je 10 metara od nje portun zaključan. Župan Komadina sjedi unutra, on isto ne čuje ni ne vidi. Poslao sam prigovor. Poslano je povjerenstvo, čiji sam izvješće dobio prije 3 dana. Oni su dakle bili na ovoj plaži, i kažu, svi prolazi su uredno otvoreni i otključani. Jučer je jedan moj kolega ovdje bio i snimao, svi su bili zaključani. Osim onog dolje tamo koji izgleda kao ulaz u džunglu. Gdje nitko normalan zapravo ne bi stekao osjećaj da je to ulaz u plažu ili da je unutra dobrodošao. Dakle, o čemu je stvar? Imamo županiju koja je nadležna za koncesije, koja govori kako je sve u redu, kako s povjerenstva uvijek pišu sjajna izvješća. Za svaki prigovor koji itko uputi se ustanovi da nema nikakvih prekršaja. Dobije se i pismeno očitovanje koncesionara, sve je super na papiru. Imate cijeli dosje izvještaja povjerenstva godinama koji uvijek pišu kako je sve odlično. A zapravo prave budalama i nas, prave budalama sve građane, ja ne znam, možda pravi budalom i župana. Jer netko je ovdje kriv. Imamo gospodina Zlatka Marunića iz odjela za pomorstvo, pročelnicu odjela Nadu Milošević i župana Komadinu. To je linija zapovijedanja. Netko u tom lancu ili je zlonamjeran ili je nemaran. Čija je tu odgovornost? Vidjeli smo primjere u Dalmaciji gdje kao kažemo da tamo je manje sređeno stanje. Oni su izbacili u Splitu web stranicu gdje su sve koncesije potpisane, kartografski, svatko može sve provjeriti. U Dubrovniku, župan kada je bilo problema na plaži je izašao na tiskovnu i rekao neće niko tjerati naše ljude s plaže. Ja nikad nisam čuo župana Komadinu da je izašao pred medije i rekao upozoravam sve koncesionare, oduzet ćemo vam koncesije ako budete tjerali građane sa plaže. Ili ograničavali pristup ili kršili koncesiju. Ne. Neka institucije rade svoj posao, imamo povjerenstvo koje nikad ne vidi nikakav problem, makar ga im ga poslali na slikanog i na crtanog i nikom ništa. Ovo je strašno i ovo je očita prevara svih građana ove županije. I pozivamo odgovorne da nešto konačno napravi, naravno ljeto je pri kraju, ali sad će na jesen možda reći da će se nešto napraviti malo bolje. Nek se napravi konačno, da 2. godine ne moramo gledati iste ove prizore. Kratko bih se nadovezala na ovo što je Novi Kuralić rekao, još vezano za nepoštivanje uvjeta izdavanja koncesije. Dakle, 30% plaže bi moralo ostati slobodno za takozvane šugamane. Ali vi ako pogledate, svugdje je situacija slična ovako. Znači, ležajke su raspoređene tako da vi samo ako stvarno ne držite do sebe, biste gurnuli taj šugaman između ležaljki. One su postavljene tako da vi se osjećate nelagodno na bilo koji način ako želite staviti šugaman. Vi ste u podređenoj poziciji. I to je situacija na svim plažama. Dakle, tih 30% se možda nekako i može izmjeriti u kvadraturi, ali u praksi je to stavljanje građana u položaj građana drugog reda. Ono što se događalo tijekom ljeta na temu koncesije je da je plan davanja koncesija, odnosno nacrt prijedloga plana davanja koncesija
na pomorskom dobru za 2022. godinu za Primorsko-goransku županiju bio na javnom savjetovanju. Sada u 8. mjesecu dok traju godišnji odmori. I u tom planu smo imali dvije lokacije vezane za Opatiju. Jedna je obnova koncesije, koliko nam je rečeno, a druga je nova pozicija. I ta nova pozicija je već nastavak zone koja je dana u koncesiji na Punta Kolovi, dakle šetalište Franca Jozefa, i kao takva je bila prikazana u dokumentu koji je izašao pred javnost. Dakle, u dokumentu je stajalo jedino da se radi o zoni 3 na šetalištu Franca Jozefa I. I to je jedini podatak koji je javnost mogla iščitati, bez grafike, bez detalja. Tako javno savjetovanje, jednostavno nije javno savjetovanje. Znači, kao prvo, možete sumnjati uopće u demokratski postupak ako se nešto provodi za vrijeme kad su ljudi uglavnom na godišnjem odmoru, kada se baš i ne čitaju dnevne tiskovine. Kada je većina gradskih službi koja bi nas eventualno mogla upoznati na godišnjem odmoru, nema sjednica gradskog vijeća itd. Druga stvar, kažem, informacije su bile nepotpune. I radi se, kažem, o nastavku zone gdje već imamo dvije pozicije u koncesiji. To je pozicija ispred hotela Isra i koncesija ispred hotela Domino. I sad se tražio treći dio koji nikad nije bio dan u koncesiju da se izda koncesiju. Evo, nekako našom zajedničkom reakcijom potaknuli smo malo ljude na raspravu, vidjeli smo da je većina građana ogorčena i da je apsolutno protiv davanja takve zone u koncesiju, a svoje mišljenje, koliko nam je poznato, da će i grad Opatija, zato što zahtjev nije u skladu s postojećim urbanističkim planom. Građani bi svakako izgubili opet dio teritorija na kojem se oni kupaju, kažem, nadam se da će županija uzeti u obzir sve te primjedbe i izbaciti tu točku iz plana za sljedeću godinu. Nije sam naš problem samo davanje plaže u koncesiju, iako je to sigurno ogromni problem ako imate sve veće plažne površine koje su dane u koncesiju, a građani se opetovno žale kako ih ne mogu koristiti, kako im ne mogu pristupiti. Drugi problem veliki je svakako da je naša najveća plaža Slatina jednog potpuno nereguliranog statusa. Znači, u potpunosti neuređena i sa nepoznatim statusom. Znači, nepoznati status do te mjere da je mene kao predsjednici gradskog vijeća rečeno da dođem na sastanak u grad da mi se objasni zašto je ta plaža neuređena i neodržavana od strane grada. Znači, to je nešto što je neprihvatljivo. Ono što bi možda bilo idealno, ili da plaža ne bude u sustavu koncesije, ili da, ako već bude u sustavu koncesije, da tu koncesiju ima grad. Kao što je to nekad bilo, mislim, kao što je to na plaži Ičići bilo i kao što možda bi bilo za očekivati da će biti najbolje održavano, a nekako najpravednije i za turiste, i za ugostitelje, za hotelijere i za građane. I treći, ili možda najveći problem je što mi uopće nemamo strategiju odnosa prema plažama i pomorskom dobru. Znači, prvo, mi to pomorsko dobro nikako ne štitimo. Ja sam u zadnjim izmjenama prostornog i urbanističkog plana pozvala na to, dodala jednu točku razloga donošenja izmjena prostornog i urbanističkog plana kojem se trebalo pozvati na promišljanje i dodatnu zaštitu pomorskog dobra i plaže. Ništa se nije napravilo po tom pitanju. Dakle, mi imamo nešto definirano u planovima vezano za naše zone. One su podijeljene otprilike na kupališne zone stjenovite obale na kojima se zapravo ne smije izvoditi ništa. Eventualno se smije ostavljati, raditi pontoni, pontonska sunčališta, i imamo ostale plaže na kojima
nije jasno definirano što se smije, odnosno, nažalost, smije se dosta dograđivati. Takav pristup jednostavno nije adekvatan za našu obalu, nije dobro rješenje, niti betoniranje, a kažem, svugdje gdje je plaža dana u koncesiju, dolazi do pretjeranog betoniranja plaže. I time se gubi ovaj naš autohtoni krajobraz koji daje jedinstveni pečat izgledu našeg grada i kraja, famozne grote. Kažem, drugo što se dozvoljava jesu ta pontonska sunčališta koje opet nisu dobro rješenje, zato što bi se kod nas sav pokrov pontona morao svake zime vaditi van zbog jakog juga i onda vi gledate u onu jako ružnu metalnu konstrukciju koja vam opet, znači, u većem dijelu godine narušava i prirodni izgled vaše obale koje je nešto neprocjenjivo. Dakle, mi moramo prvo sami sa sobom se dogovoriti, napraviti ozbiljne studije, ozbiljne analize naše obale i ne samo obale, mora, priobalja, kvalitete mora, i napraviti jedan cijeli novi sustav zaštite i naći prava rješenja kako te plaže oblikovati. Dakle, nijedna plaža trenutno na području Opatije zapravo nema adekvatno oblikovanje osim prirodnih plaža, čije smo opet prirodnost narušili zapravo jer smo zaustavili one prirodne tokove vode. Ali evo, njih se intenzivno dohranjuje, ali kažem, sve ostale plaže su zapravo, nažalost, neadekvatno izvedene i oblikovane. Apropo te javnog savjetovanja, mislim da je sumanuto da se u plan savjetovanja uvrsti sve jedna želja bilo kojeg investitora. Dakle, konkretno u ovom slučaju jedan investitor izgubio je na natječaju za dvije koncesije i koje je rješenje investitora, ako je županija prihvaća i šalje na savjetovanje, pa ajmo stvoriti novu koncesiju za betonirati još 50-100 metara obale. To nije način na koji se odgovorna županija odnosi prema pomorskom dobru. I onda se, pošto se javno savjetovanje, kao što je rekla i predsjednica Slani, radi sa nepotpunim podacima, samo sa tekstom, radi se u 8. mjesecu gdje nitko zapravo ne zna da se to savjetovanje provodi, tamo je čitav niz savjetovanja o svemu i svačemu u županiji, o ovoj prevažnoj temi se sve gurne pod tepih i onda, naravno, što bi bilo na jesen ili na proljeće kad bi se koncesija raspisivala, rekli bi na javnom savjetovanju nitko nije imao primjedbi. U gradu Opatiji nisu imali pojma da se uopće ta plaža namjerava dati u koncesiju. Kad je predsjednica Slani ih upozorila, otkrili su u gradu da to nije u skladu s UP-om. Evo, toliko o tome da se komunicira. A županija uvijek kaže kako komunicira sa lokalnim jedinicama. Ovdje se opet radi nemarno ili zlonamjerno, ja ne znam što je. Nešto od toga valjda je. Da, dolazimo stvarno do ovoga. Znači, kao prvo, na zahtjev županija reagira na zahtjev i sve bi dala u koncesiju, a mi, kažem, niti pazimo na to, ne branimo to pomorsko dobro u nekom smislu, kažem, nismo ga zaštitili niti dovoljno kroz planove i kroz neki stav prema njemu. Mi jednostavno nemamo stav prema pomorskom dobru. Nažalost, na taj način dopuštamo opet da i to pomorsko dobro bude samo jedan, nažalost, izvor financija, ne nepresušan, jer ga istovremeno uništavamo kako ga se iskorištava. Mislim, ista stvar kao i sa prostorom i sa izgradnjom u prostoru. Gradi se, gradi i istovremeno zapravo uništava sva vrijednost tog prostora.